Dakle, ništa se ne mijenja, ništa se ne događa. Međutim, zanimljivo, prošlu sjednicu, kada je imenovana ravnateljica ZKM-a, sjetila sam se kako je prije prethodnom mandatu, prije 4 godine, upravo Tomašević i njegova stranka, njegova platforma Možemo, itekako bučno negodovala protiv izbora Snježane Abramović-Milković za ravnateljicu ZKM-a. Dakle, trajala je ta rasprava doista dugo, otpor je bio velik, a evo sada, prošli puta, prošlu sjednicu, dobila je potporu gospođa Abramović-Milković, moram reći zasluženu potvrdu, a sada i gospodin Dražen Ferenčina treba dobiti potporu za ravnatelja dramskog kazališta Gavela. Neosporno da je taj mandat zaslužio, ali je isto tako neosporno, dakle, da je riječ o kontinuitetu kadrova bivšeg gradonačelnika i da se iz onoga što vidimo zapravo ne prepoznaje nikakva ideja za sustav kulturnih ustanova i odnosa prema kulturi u gradu Zagrebu. Nadam se također da će se konačno obnoviti dramsko kazalište Gavela, jer prethodni mandat gospodin Ferenčina doista nije imao sreće, budući da se morao više baviti neuspjelim građevinskim radovima nego zapravo samom umjetničkom fizionomijom repertoara i samog kazališta Gavela, koje je ipak najvažnije i najznačajnije dramsko kazalište u gradu Zagrebu.